Ovakvi su letovi za dubrovačke pacijente s infarktom miokarda prošlost. Nakon gotovo 4 godine završen je odjel intervencijske kardiologije u Općoj bolnici Dubrovnik. Prije svega interventni kardiolog znači da Dubrovčani kao i svi drugi građani Hrvatske imaju ustavom zagarantirano jednako pravo na zdravstvenu zaštitu. Dakle, dobili su ono što su inače u drugim sredinama već drugi imali. Infarkt miokarda uzrokuje ugrušak u žilama koje krvlju opskrbljuju srce. Smrt je u nekim slučajevima neizbježna, a život mogu spasiti jedino liječnici. Do sada smo mi rješavali to na više načina, na tradicijski način u kojem je korišten jedan lijek koji je otapao ugrušak, a ovaj način koji se sada uveo je u stvari način koji pokazuje puno bolje preživljavanje za pacijente. Riječ je o ugradnji takozvanog stenta koji trajno rješava problem. Hitni, ali i drugi slučajevi na taj su se zahvat prevozili u Split i Zagreb. Stoga za prometno odsječeni i ljeti prenapučeni Dubrovnik hitan prijevoz zrakom nije rijetkost. U protekloj godini organizirano ih je 154. U prošloj godini je oko 50-ak takvih zahtjeva došlo od strane Opće bolnice Dubrovnik raznih odjela, a ovih ostalih 100-tinjak bilo je za potrebe domova zdravlja Korčula i Vela Luka. Zahvaljujući novom intervencijskom timu, zlatnih 90 minuta za dobivanje pravog tretmana nakon infarkta, sada nije toliko nedostižan cilj.